Ova pitanja šta mogu građani napraviti? Pa građani su zapravo jedini koji mogu nešto napraviti u ovoj situaciji. Dakle, evo, mogu i na svom osobnom primjeru, jer često su me ovih zadnjih 10-15 godina koliko se bavim ovim poslom govorili, ne možete ništa, imate, ne znam, sami ste, nema šanse za išta promijeniti, pa evo primjerom pokazujemo da se može promijeniti. Dakle, želim poručiti evo građanima da ovo nije kraj, nego je ovo zaista početak kraja HDZ-ove vladavine. Čovjek koji je počeo svoju karijeru time, rečenicom da jedna stranka ne može biti taoc jednog čovjeka, zapravo je sve institucije ove države, cijelu državu napravio svojim taocem. Dakle, učinio je da je cijela država njegov taoc. I nema bolje poruke i od ovog sada slučaja. Zapravo nam ne treba ništa više komentirati, već pozvati građane u subotu u 11 sati na Markov trg da pokažu što misle o svemu ovome. Svaki dan nova afera, svaki dan neka nova optužnica, svaki dan nekakvi novi skandali sa ovom vladom. Nema drugog načina već da građani kažu dosta je. I zaista vas evo pozivam sve skupa da dođete na Markov trg. On je simbol, on nije mjesto možda gdje će doći desetine tisuća ljudi, jer nije toliko kapaciteta, ali je simbolično mjesto, mjesto gdje trebamo reći što mislimo i o ovoj vladi, o vladavini HDZ-a svih ovih 30 godina, jer zaista je vrijeme izbora ili HDZ ili Hrvatska.